da, evo praktički, ajmo reći, ponovo se otvara rehab, što mi je izuzetno drago nakon ove stanke zbog korone. Biće omogućeno naravno svima korištenje prostora rehaba. Ovdje se seli i aktivnost startupa Rijeka, koji je prošle godine nešto moderniziran s time da je povećana dobna granica za prijavu. Proces inkubacije isto tako povećan sa 6 na 8 mjeseci, što je izazvalo jedan boom prijava i praktički prostor u Ružićevoj ulici više nije adekvatan i ocijenili smo da je upravo prostor rehaba kao jedan prostor koji je djelovao od rujna 2018. praktički do ožujka 2020. bio stjecište u stvari kreativnih pojedinaca u našem gradu i startup je upravo takva zajednica koja će omogućiti da rehab dobije svoju novu namjenu. Rehab je predan na upravljanje odjelu za poduzetništvo. Ono što smo od konca veljače do danas napravili je to da se naš start inkubator preselio sa svoje stare adrese u Ružićevoj, koja je, pogotovo protekle godine, zbog zaista povećanog interesa, postala jednostavno premala za startup inkubator. Ovaj gornji kat gdje se sad nalazimo će biti namijenjen isključivo za djelatnike odjela za poduzetništvo i sljedeća coworking mjesta za korisnike startup inkubatora, dok će na prvom katu, odnosno na prizemlju, coworking prostor biti pušten u rad, nadamo se uskoro, ali u smanjenom obliku s obzirom na mjere i epidemiološku situaciju. Za bivše korisnike startup inkubatora, naše mentore, kojih je gotovo 50, ali naravno nemaju svi interesa ni potrebe za takvim prostorom, kao i za sve ostale zainteresirane poduzetnike i udruge kulturi. Pa da, zapravo nastavljamo s istim modelom. Ovdje je postao neki coworking, zajednički radni prostor koji je u principu bio sve vrijeme improviziran. Bilo ga je lakše improvizirati, nije bilo covida, ali sad smo našli neki sretni brak sa poduzetništvom. Mislim da su oni najpozvaniji u gradskoj upravi da brinu o potrebama poduzetništva i novih firmi i mislim da ćemo uspjeti taj neki spoj poduzetništva, kulture i aktivizma koji prije živi u rehabu nastaviti dalje. Pa evo, mi smo u projektu Epoxy namješta i mi smo počeli s projektom puno prije nego smo ušli u startup inkubator, ali ovo je sve puno organizacijski nam je puno više pomoglo i napravili smo puno više u kratko vrijeme, tako da je projekt, mogu reći, već polagano zaživio i očekujem da će do kraja startupa biti definitivno već spremno za izlazak na tržište. Pa mi smo kao članovi 10. generacije, ovo je već na jednom drugom nivou, već sada smo isto u sklopu jednog od gradskih projekata, preuzeli smo prostor u Tehnološkom parku Torpedo i sad tamo to sređujemo, pripremamo se za proizvodnju. Kroz par mjeseci bi to trebalo biti izrealizirano, tako da je sve ide svojim nekakvim tokom od samog inkubatora, pa sada smo u proizvodnom parku, tako dosta toga smo postigli uz pomoć grada, što je stvarno prvo legalno. Super, gledam.